kaznije imao 50 milijuna kuna za tu namjenu. Krajina ni sada nije spremna za tako skup projekt. U razgovoru smo i sa ministarstvom mora, ministrom Vucovićem, i naravno evo, uključit ćemo i županije i županijsku lučku upravu da zajedničkim snagama krenemo u tom pravcu. O obnovi rive već dugo razmišlja i umirovljeni profesor Radulić. U njegovom prijedlogu sanacije ključna je izgradnja obalnog zida školjere. Školjera ublažava valove i upravo ona zaštićuje onaj dio koji je neophodan da bi se na koncu konca i koristila. U zadarskom slučaju, kaže, izgradnja ne bi trebala biti skupa jer je uz rivu more plitko. Lako bi se mogla povezati sa sadašnjom šetnicom. Iznad nje se postavi isti ovakav nogostup kamen. Kao što, dakle, izgled ne bi se narušio uopće. Narušit će svaki idući jači vjetar kamenu ljepoticu, koja očito više nema snage boriti se sa snažnim valovima.